Dobar dan i dobrodošli. Danas ću vam pokažem kako možete da izgradite automatska vrata, to jest nisu baš automatska, ali može se reći da, jer ćemo da izgradimo, sada ću vam pokazati kako da izgradite vrata pomoću redstona. Pa, hajde da počnemo. Znači, počet ćete od toga tako što ćete da uzmete ovako ove sticky pistone ovdje, poređate ih ovako, pa idete onda ovako dva bloka ovdje, to jest ne, ovako idete 3 bloka ovdje i ovdje stavite ovako, da izgleda ovako. Zatim stavite ovako ovdje kamen, ja ću staviti kamen, vi možete bilo koji blok i prekrite ovako ovo gore. I možete i ovdje ovako. Zatim uzmite ovako redstone dust, ovako, ovo. I samo stavite ovdje ove repeatere. Znači, evo. I zatim šta radite? Uzmete i ovako ovdje produžite i stavite lever. Vidite, ovako ovdje mora da bude. Mislim, vi možete da stavite ovo ili ovdje, ne morate ovdje. Možete i ovdje, ja sam stavio ovdje, a vi kako hoćete, znači, i ako hoćete možete da samo zamijenite ovo, da su ova vrata da zamijenite sa ovim stonom, sa ovim kamenom, i gledajte sad kad povučem ovu polugu. Vidite, zatvore se vrata, i ovdje možete, znači, i možete i da otvorite vrata i da ih zatvorite, znači, i da možete da izgradite tajnu bazu s ovim. I to je to. I ako vam se svidio ovaj video, obavezno ga lajkujte i subscribeujte se na ovaj kanal, a mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!